nastavimo. Moja priča je ta, braće i sestre, da nikad ne posustanete. Nikad u životu. Nikad. Makar vam otac, majka rekli, ne sine, ako osjećaš to u sebi, daj, šivaj dalje, jer svijeta više neće biti ako to ne ljubiš, braco, neće. Jer tata i mama su konzerva, a ti si ono što probija konzerva. I zato sa ovog mjesta ovdje, za novu 2001. mater, 14. godinu, kažem sam sebi i vama. Amuri ponosa! Trenutak da odlučim koju ću pjesmu pjevati.